Nakon velike pobjede nad Metzom, rukometašice budućnosti sa povećanim nivoom spremnosti i forme idu na Megdano Denzel. Danska ekipa koju predvodi sjajni stručnjak Pitlik savladana je uz mnogo napora na otvaranju u Moračije, sada će biti još teže. Utakmica ima veliki značaj zbog prenošenja bodova u glavnoj rundi, gdje će se sigurno obje ekipe naći. Od Denze budućnost, nedjelja u 15:15, direktno na drugom.